Imamo za sugovornika još jednog kapetana u mlađim kategorijama nogometnog kluba Osijek, Filip Milić, pioniri 2, odnosno mlađi pioniri, rođeni 2004. Tako je. Koliko si dugo već u našem prvoligašu u Gradskom vrtu? 6 godina. 6 godina već? Kad si dakle krenuo? Prije polaska u osnovnu školu? Pa da, tako je. A u koju školu inače ideš? U Čepin, Vladimir Nazor Čepin. E sad ćeš ti nama reći kako si došao do nogometnog kluba Osijek. Jesi li možda pokušao prije u Čepinu ili si odmah znao da ti želiš u Gradskom vrtu napraviti prve nogometne korake? Pa, ja i tata smo ošli na stadion i malo gledali kako drugi treniraju. I tata me pitao želim trenirati, ja sam rekao da i tako sam počeo. Nogomet ti je naravno najdraža zanimacija i voliš dolaziti na svaki trening. Kako je trenirati kod trenera Zdenka Kurtovića? Vjerujem da ste svi imali priliku dosta toga naučiti. Pa je, zanimljivo je. Što ti igraš? Vezu, veznog. Defanzivnog ili si ipak skloni napadu? Napadu. Asistiraš, zabijaš? Da. Ajmo se malo raspričati o tvojoj generaciji. Kako bi ti procijenio kvalitetu ove momčadi u kojoj igraš, čiji si kapetan? Da li ona može u nekoj budućnosti napraviti nešto značajnije, veće? Jesi li po tom pitanju optimist? Pa mogli bi, zato što su sad Mađari kupili, pa bili bi bolji. Oho, ti već ono, kontaš i ovu klubsku politiku i sve to skupa, znači pratiš sve što se događa i u seniorskoj momčadi i općenito oko NK Osijeka. Da. Da. A reci ti nama, jeste li sudjelovali na nekim turnirima, koju ligu vi igrate, kako stojite na tablici? Jesmo, prvi smo na tablici, imamo puno turnira. Bili smo u Makarskoj. Koji ste bili tamo? Ispali smo, nažalost. Pa dobro, ne možeš se uvijek pobjeđivati. Da. Ima li neki poseban strijelac u vašoj momčadi? Ima. Koji jako puno zabija, kojega bismo mogli spomenuti? Petar Korov, špica. Koliko si mu ti golova namistio? O, puno. Dosta? Svaku utakmicu. A koji ti je najdraži igrač u nogometnom klubu Osijek ili, ajmo reći, tko ti je uzor u Gradskom vrtu? Tko je onaj kako bi ti želio igrati jednoga dana kada budeš u seniorskoj momčadi bijeloplavih, a nadamo se da ćeš imati tu priliku? Perošević. Antonio. Da. Zašto baš Antonio? Pa brz je i špica. Osim Osijeka u kojemu igraš i za koga navijaš, koji ti je još ovako klub u inozemstvu drag? Real simpatije Madrid. Prema? Real Madrid. I zbog Luke Modrića? Da, Ronaldo. Znaš ko igra u finalu Lige prvaka ove sezone? Real Madrid, Atletico Madrid. Navijat ćeš za Real. I tko će pobijediti? Valjda Real.